Dragi gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Barbara, a vi gledate emisiju Veliki i Mali. Velika Gorica je ove godine okupila Velike i Male na manifestaciji Goričke večeri. Bilo je ekoloških, znanstvenih, glazbenih i sportskih radionica, ali i poneka predstava. Riječ je o najdugovječnoj manifestaciji Pučkog otvorenog učilišta Velika Gorica. Tako je u dvorani Gorica održana predstava za djecu scene Gorica naziva Tonka Bontonka. Jedna lijepa priča o tome kako treba kako konzumirati bonton iz ljubavi prema drugim ljudima, prema društvu oko sebe, iz poštovanja i toga. Jedan lijepi mali musical sa Tonkom Bontonkom koja sve to zna i sa Stjepkom koji ne zna ništa, koji je jako nepristojan i koji će naučiti. Iz Pučkog otvorenog učilišta Velika Gorica ističu da se kombinacijom prigodnih pjesama i edukativnog sadržaja kod djece lakše potiče emotivni i socijalni doživljaj. Ono što su vidjela i čula tako ostaje pohranjeno u njihovim glavicama, što je i krajnji cilj ovog kazališnog komada. Dečki se poistovjećuju sa Stjepkom, djevojčice sa Tonkom. Puno je lijepih songova koji su radile cure iz Meritasa i onak se nekak se predstava zavuče i ne samo djeci nego i odraslima. Bilo je čak i nekih suzica je bilo jer je kraj jako ganutljiv. Nakon Tonke Bontonke sadržaj Goričkih večeri idu dalje. Tako će kazališna publika moći uživati u zanimljivim predstavama, ljubitelji umjetnosti u predavanjima, filmaši u ljetnom kinu na otvorenom svake srijede. Bit će to projekcije i za djecu i za odrasle. Najmlađi će moći svoje kreativnosti iskazati kroz dječje radionice. A svoj rad će nam predstaviti i polaznici našeg dramskog studija i to i osnovnoškolci i srednjoškolci. Velika Gorica okupila je velike i male na zanimljivom programu Goričkih večeri. Bilo je tu sportskih i ekoloških radionica Plesa na svili, a polaznici Pučkog otvorenog učilišta Velika Gorica pokazali su svoje umijeće na danu gitare. Od malih godina mi se sviđalo kako zvuči i to me baš zainteresiralo, pa sam se odlučila da ću svirati. Kako je učit? Pa teško je, bude plakanja, ali na kraju sve uspije dobro i naučim. Vi ste svirali svega, od klasike do rock'n'rolla. Da. Koji ti je nekako najdraža glazba? Pa meni je najdraža onako neka klasična, jer to mi je nekak najbolje. Kako si zadovoljio s učiteljima? Super su, puno mi pomažu i puno od njih učim. Gorica se pokazala odlična, puno djece koje vježbaju i djece koje onda dalje nastavljaju kroz godine svirati i na kraju tu su i poznati bendovi i festivali. Mislim da ovaj tečaj nekako djecu gradi da onda bolje i kvalitetnije slušaju glazbu poslije i možda budu i glazbenici. 40 polaznika tijekom protekle školske godine sviralo je što uživo što online, a ovi koncerti kruna su njihova jednogodišnjeg rada. U ovim radionicama nekako su djeca puno slobodnija. Nemamo neka striktna pravila, postoje neke osnove koje savladavamo na instrumentu, ali pokušavamo pratiti želje djece i njihove osjećaje i što bi voljeli svirati, što žele svirati i nekako kreiramo radionicu u tom smjeru da ispunimo i taj njihov dio, njihove želje. Dok velikogorički mališani čekaju tečaj električne gitare, tu su znanstvene radionice koje pobuđuju interes za prirodnim i znanstvenim. Tijekom radionice djeca su izrađivala dinosaure. Sada se igraju sa balonima od sapunice koji su sami napravili na našem ludom labosu. Nadamo se da ćemo i ovog ljeta ponuditi ovakve radionice na otvorenom. U svemu ćemo voditi brigu da ne pretjeramo, da se ne okupljamo na preblisko, da se družimo i da
programi budu zanimljivi, da Velikogoričani uživaju, a bilježimo sve više i više upita iz Zagreba. Zapravo ljudi vole doći u Turopolje, dolaze na različite rekreativne aktivnosti, pa onda sve više počinju i konzumirati kulturne sadržaje ovog grada koji je toliko blizu Zagreba da niko i ne osjeti da je izašao iz Zagreba, već je ušao u područje Turopolja. U Velikoj Gorici održan je VG Fest, koji je okupio udruge s područja Velike Gorice i Zagreba, koje promiču zaštitu okoliša te podižu svijest o odgovornom građanstvu. Kako spriječiti nastanak otpada, ako ga već stvorimo, kako ga onda reciklirati, na koji način, kako zaštititi prirodu, na koji način paziti živi životinski i biljni svijet, koje biljke treba saditi u svojim vrtovima. Botaničke radionice privukle su velike i male, koji su posadili sjeme cvijeta ili voća, te malu teglicu ponijeli svojim kućama. I došao sam tu da vidim šta napravio gospođa Nikolina. I htio sam probati i dobro mi je išlo. Pravili smo, stavio sam limun el naranđa, tikve i lubenica. Stavio sam. Evo, nastojimo ozeleniti što više grad Veliku Goricu, pa dijelimo znači, sjemenke biljaka i pri tome učimo djecu kako ih posijati. Znači imaju izbor između nekoliko vrsta, između recimo batonat tikve, lubenice, kadifice, citrusa i vrtnog sljeza. I mislim da je jako važno ozelenjavati i djecu učiti toj kulturi, znači uzgoja njege biljaka. Pa iz njih ima naravno i puno koristi. Ja sam se tu odlučila za neke biljke koje su jestive, pa možda budu neke juhice iz toga izašle, neko ljetno voće. Ali u svakom slučaju to je dio neke ekološke kulture i odgoja za održivi razvoj. Među udrugama koje su prezentirale svoj način zaštite okoliša istaknula se i udruga studenata biologije. Zapravo sve radimo etički, znači u vezi skupljanja životinja, trudimo se šta manje štete nanijeti, znači po svim pravilima tražimo dozvole i onda zapravo sve stvari koje se mogu preko fotografija raditi, trudimo se tako umjesto da skupljamo životinje. Paličnjak je dakle vrsta kukaca, tu imamo vijetnamskog koji nije nativan za Hrvatsku. On je poseban po tome što je dakle, zapravo imitira grančicu, to je njihov obrambeni mehanizam gdje on se stapa sa okolinom i zapravo ne vidimo da je to kukac. I također kad zapravo puše vjetar, oni emitiraju to malo njihanje lijevo-desno kako bi se još bolje uklopili u okolinu. Posjetitelji su privukli zanimljivi eksponati ekomobila i strašila koje su izradili velikogorički vrtićanci i osnovnoškolci kako bi ukazali na važnost očuvanja prirode. Osnovna škola Lijepa naša proslavila je svoj dan i predstavila monografiju Tuheljske školske kronike koja govori o 185 godina kontinuiranog školstva u općini Tuhelj. Osnovna škola Lijepa naša proslavila je svoj dan, a u općini je obilježeno 185 godina školstva. Veliki je to dan za općinu kao i cijelu Krapinsko-zagorsku županiju. Jer slaviti 185 godina školstva, znači slaviti 185 godina predanog rada, prije svega učiteljica i učitelja, mnogih koji su prošli kroz školu, ali i svih đaka, roditelja i svih koji su zapravo doprinijeli da 185 godina djeluje vrlo uspješno škola ovdje u Tuhlju. Danas je osnovna škola Tuhelj jedna škola koja je vrlo otvorena škola, koja poštuje različitosti, koja njeguje znanje, radoznalost, potiče kreativnost i ova škola je prvenstveno, zahvaljujući ravnateljici i njenom timu, škola koja posebno njeguje dječju participaciju, dječja prava, građanske perjanice u uvođenju građanskog odgoja u škole. Misija nam je kvalitetno obrazovanje, znači edukacija konstantna učitelja kako bi mogli primjenjivati nove metode, nove oblike rada, nove tehnologije i uspješno poučavati svoje učenike.
Načelnik općine prisjetio se svojih školskih dana. Iako sam bio odličan učenik, mogu reći da me da moje ponašanje baš nije bilo u skladu sa mojim uspjehom i postignućima u, ajmo reći, obrazovnom dijelu. Tako da sam u odgojnom smislu dosta problema zadavao i čak i bio sam na ozbiljnim razgovorima i kod ravnatelja škole, to sam se danas podsjetio. I eto, obrazovni dio je bio na vrhunskoj razini, ali odgojni je malo štekao. Ali sam zato kasnije odabirom svog zanimanja, silom nekih prilika i životnih puteva gdje čovjek nikad ne zna gdje ga život nosi, gdje sam odabrao vojno zanimanje, pa sam onda i taj odgojni dio dopeljao onako popriličan red, što me i dan danas krasi. Uz prigodan program i nastupe učenika škole predstavljena je monografija koja govori o 185 godina kontinuiranog rada i obrazovanja. Svako razdoblje nosi svoje, ali evo ovak na prvo mi pada na pamet ona izjava iz polovice 19. stoljeća kada nije bilo uobičajeno da djeca koji su tad radila većinom na polju su bili onda seljaci, poljoprivrednici, kad su se ljudi bunili zapravo protiv škole, što će nam škola, tko će na polju raditi ako svi budu gospoda. Zatim je iz 1960-ih, to još uvijek bilo razdoblje na neki način poraća i siromaštva, kada su djeca htjeli imati uvjete da se bave tjelesnom i zdravstvenom kulturom, a nisu imali uvjete za to, pa je onda učitelj koji je danas bio ovdje, tadašnji u ovoj školi, Rudolf Tramišak, organizirao djecu koja su sa lopatama, tačkama i vlastitim rukama zapravo odvozila zemlju, planirala sve to, navozila šoder i ovo igralište koje je danas ovdje tu pokraj sportske dvorane, na neki način su oni napravili prvo igralište na tom mjestu. Ona govori o povijesnim događanjima, o svemu što se u ovom kraju odvijalo kroz ovih 185 godina. Dakle, ne govori samo o školi. Tu svjedoče ljudi koji su nekada išli u školu, koji su bili ovdje kad je prvi asfalt stavljen ovdje u mjesto, kada je prva svjetiljka zasvjetljala u Tuhlju. Dakle, to je stvarno, bit će jedna velika povijesna vrijednost. Sretna lica kraj Toplica misija ove škole koja kontinuirano ulaže u edukaciju zaposlenika, koji predanim radom odgajaju generacije djece koja postaju vrijedni ljudi Krapinsko-zagorske županije. Za Prešićima državne prvakinje. Četiri učenice osnovne škole Antuna Augustinčića ovu školsku godinu zapamtit će po osvojenom prvom mjestu na vjeronaučnoj olimpijadi. Državne prvakinje ovogodišnje vjeronaučne olimpijade u kategoriji osnovnih škola dolaze iz Zaprešića. Laura, Ana, Paula i Eva osvojile su izvrstan uspjeh pod mentorstvom vjeroučitelja Ilije Nikolića na temu Biblija, pisana Božja riječ. Pa dobro se osjećam zato što znam da se sav taj naš trud isplatio konačno i bilo me strah da možda se neće isplatiti. Pa. Mislim da ću ići i želim obraniti taj naslov državnog prvaka i mislim, velika mi je čast da eto, mi nosimo titulu najboljih u državi. Pa evo, prije svega želim zahvaliti dragom Bogu, a onda i svim onima koji su nam evo, pomogli da evo, postanemo ponovno najbolji u Republici Hrvatskoj iz vjeronaučne olimpijade. Evo, to su učenice Ana Vuković, Laura Leutar, Paula Jakešević i Eva Bogadi. Pa jako mi puno znači zato što nikad do sad nisam uspjela neki takav velik uspjeh doživjeti i jednostavno, ne znam, sretni smo svi zbog tog uspjeha i hvala curama na tome i vjeroučitelju. Evo. Priprema za vjeronaučnu olimpijadu iziskivala je puno truda i volje za dodatnim radom, s obzirom da se nastava održavala u virtualnom okruženju. A jako sam zadovoljna jer je to zapravo prvi veliki uspjeh koji sam postigla sa curama i da. Pa zapravo mislim da smo se zbog, ajmo reći, korone više pripremali nego što bi inače, jer smo svaki dan imali pozive, po sat vremena smo učili i onda smo još vikendom po 2 sata, mislim, i to je bilo onak dosta zahtjevno i zaista mislim da smo uložili puno truda za to. Pa jako puno truda, često smo se nalazili, učili zajedno, često smo u školi izostajali s nekih sati da bi učili i često smo na večer učili ili, na primjer, svaki dan smo čitali nešto.
Mi smo, kažem, preko poziva gotovo se čuli svaki dan. Imali smo svoju WhatsApp grupu. Osim naše grupe, cure su imali još svoju grupu, tako da su dodatno evo, radile. Bilo je lijepo evo, biti i u župi, gdje smo tamo imali evo, prostore naših mladih koji su nam dali, tako da smo i tamo vježbali subotom i nedjeljom poslije mise. Ono što mi se najviše sviđa, one su postale prijateljice, ono što mi kažemo kliknule su i tako da ja vjerujem da će ih to možda jednog dana i kroz srednju školu i druženje u našoj župi Svetog Petra Apostola evo još više učvrstiti i povezati. Učenice su nam otkrile kakva su bila pitanja na olimpijadi te kako rješavaju tremu. Na međužupanijskom su nam stavili jedan citat i onda smo trebali pogoditi s koje to knjige. Zapravo mi je to stvaralo problem. Pa mislila sam da će testovi biti teži nego što jesu i mislim da priprema za natjecanje je bila dosta teška, ali sama natjecanja i ti testovi na natjecanju nisu bili toliko teški. One su stvarno bile jako marljive i kroz pola godine mukotrpnog rada, ali radosnog rada gdje smo proučavali ovu vrlo zanimljivu temu. Biblija, pisana Božja riječ, gdje smo evo zapravo razmatrali o Božjoj riječi, gdje smo evo usvojili jako lijepo gradivo znanje koje će njima biti evo potrebno i za njihov cjelokupni vjernički život. Pa je uvijek je bila trema i na svim prije natjecanjima, ali evo Bog je bio uz nas i uspjeli smo to prebroditi. Ponos na rezultat, ali i na sve vrijednosti o kojima su učile i primijenile ih u svom svakodnevnom životu, bio je mentor i vjeroučitelj Ilija Nikolić. Stvarno, konkurencija u Republici Hrvatskoj je na vjeronaučnim olimpijadima uvijek jako, jako napeta. Postoje evo, već i tradicionalne biskupije, odnosno i osnovne škole koje već godinama evo, su pri vrhu, pa evo tako i mi u toj uistinu zahtjevnoj pozitivnoj konkurenciji postigli smo uistinu jedan prekrasan rezultat gdje su naše dvije učenice riješile dva testa 100%, ove dvije druge su po 99. Mentor je zahvalio svima koji su izašli u susret učenicama kako bi priprema za vjeronaučnu olimpijadu bila što lakše realizirana. Zahvaljujem našoj osnovnoj školi, svim profesorima na čelu sa našom ravnateljicom Danijelom Mađijević koje su nam izašle u susret. Dakako želim zahvaliti i župi Svetoga Petra Apostola gdje smo svoje pripreme imali i u njihovim prostorima. Tako da, evo, ono kako se kaže, kad se ruke male slože, sve se može. Tako da smo evo svi radosni kao profesor i ja kao mentor. Isto tako želim zahvaliti i njihovim roditeljima koji su meni kao mentoru bili jedna velika podrška gdje smo se evo gotovo svakodnevno čuli, radili. Nekad je to bilo uživo, nekad je bilo i preko poziva jer zbog ovih mjera koje su donesene nismo evo mogli nekad biti zajedno, ali evo u toj jednoj kreativnosti uistinu smo evo radili predano i mogu reći da su ove učenice ponos uistinu naše škole. Sudjelovanje novih generacija učenika i učenica na vjeronaučnoj olimpijadi nije upitna. Neki dan mi jedna mala prilazi, treći razred, i kaže vjeroučitelju, ja želim da me povedete na vjeronaučnu olimpijadu. Tako da se naša škola Antuna Augustinčića ne boji za budućnost i to je samo evo primjer kako jednim uzornim radom, marljivošću mogu biti ove naše prekrasne prvakinje uzor ostalim našim učenicima koji također imaju svoje sposobnosti, svoje talente. Evo, samo treba malo raditi, naravno evo i uz vodstvo ostalih profesora mogu doći do ovakvih vrhunskih i lijepih rezultata gdje smo svi u našoj školi, evo u našoj župi, ponosni, a vjerujem i grad Zaprešić, što je ponovno dobio državne prvakinje iz vjeronauka. Državne prvakinje vjeronaučne olimpijade nagradio je i grad Zaprešić. Na svečanoj dodjeli nagrada vršilnici najboljim učenicima i učenicama iz Zaprešića, koji su ostvarili izniman rezultat na županijskom, međužupanijskom i državnom natjecanju. Još jedna uspješna školska godina je za učenika i nastavnika srednje škole Banja Josip Jelačić. Završio njihov projekt Creativity with Poetry, a mi smo provjerili kako su se učenici zabavili i što su novo naučili. Od
Ova školska godina, unatoč nastavi u virtualnom okruženju, ponudila je mnoge izazove učenicima i profesorima u srednjoj školi Ban Josip Jelačić. Radili su na više međunarodnih projekata s Litvom, Poljskom, Turskom i Španjolskom, a u središtu jednog projekta bila je poezija. Iskreno, meni baš, ova poezija nije zanimljiva i nije mi baš privlačna, no ovaj projekt me definitivno približio više poeziji, tako da, eto. Zašto? Pa zato što sam morao raditi te, recimo, poezije na stranim jezicima, plakate, bookmarkove, pa sam se onda upoznao na taj način s poezijom. I ono što smo htjeli smo, znači, i naše pjesnike predstaviti svijetu. Prevodili smo ih na sve jezike koje su u našoj školi uče, znači engleski, njemački, talijanski, a onda su te iste pjesme prevodili naši partneri na jezike, svoje materinje jezike. Tako smo mi prevodili njihovu poeziju i bilo je zanimljivo vidjeti, znači, kojim se temama njihovi pjesnici bave. Moramo reći da su prilično univerzalne teme, znači istim temama kao i mi. Bilo je zanimljivo ako nešto nisu shvatili kako je prevedeno na engleski. Oni su zapravo išli taj jezik kojim je pjesma originalu nastala, pa su se snašli i uspjeli prevesti na hrvatski. Evo ga, puno izazova, zanimljivo. Zabavno učenje i promišljanje o poeziji privukle učenike koji su se okušali u različitim aktivnostima. Meni poezija jako privlačna, jako je emocionalna, jako je lijepo čitati. Sudjelovala sam u projektu, prevodila sam poeziju s engleskog na hrvatski. Ja sam radio različite, na primjer, bookmarkove, postere. Sudjelovao sam u izlaganju zapravo te izložbe. Ove godine je to bilo, nažalost, online, nismo mogli biti uživo, pa smo tu online izložbu zapravo snimili, postavili na ThinkLink i na naš YouTube kanal. Što smo mi napravili? Mi smo izazvali naše učenike da stvaraju, da pišu pjesme. Su naravno jednostavni oblici, svatko se našao nečemu, pisali smo haiku, pisali smo poeziju akrostihu, radili smo blackout poeziju, to što je nešto novo, to nitko nije znao kako će to izgledati. Tu smo uključili čak i Hrvate u našoj školi i bilo je dosta zanimljivo. Znači, tu su se našli učenici koji možda ne vole poeziju, ali su joj pristupili s drugog načina. Bilo zapravo jako puno pjesnika, kao što su, na primjer, Anton Gustav Matoš, Ivan Goran Kovačić, Dobriša Cesarić, Dragutin Tadijanović. Pa iskreno, bilo je vrlo zanimljivo. Na bookmarku stavljali smo, znači, pjesme koje smo preveli na engleski, njemački, talijanski, pjesme od naših prijatelja iz drugih zemalja. Bilo je vrlo zanimljivo vidjeti te različite dizajne na tim bookmarkovima i zabavio sam se dosta. Najzanimljiviji učenicima, ono što su najviše birali, je Dobriša Cesarić. Ja ne znam da li je to zbog veselih pjesama, da li je to zbog dužine pjesama, ali im se nekako jako Dobriša Cesarić svidio, Dragutin Tadijanović, Abe Šimić, Age Matoš, znači birali su, čak smo imali odabir, znači, učenika August Šeno, što je nas iznenadilo s obzirom da je to ipak malo teži jezik hrvatski kad gledamo, znači arheičniji, ali smo imali odabire takve, znači naši učenici su to birali, nama je to bilo drago, znači tu smo im dali potpunu slobodu koga oni žele prevesti. Ovakav način učenja omogućuje učenicima stjecanje novih vještina, kao i bolje svladavanje stranih jezika. Pa bilo mi jako zabavno, naučila sam koristiti jako puno online alata za izrađivanje nekakvih medijskih sadržaja, naučila sam puno o nekakvim slavnim ženama kroz povijest, ima jako lijepo. Bavio sam se dosta, znači, na tim, kad smo imali, na primjer, te mitove ili zoomove sa, znači, učenicima iz drugih zemalja, vidjeti kako oni zapravo na svojim jezicima rade takve iste sadržaje kao što mi radimo na hrvatskome, pa sam isto onda naučio, na primjer, ponešto o talijanskom jeziku s kojim se nisam do tad mogao upoznati, malo sam povećao svoje znanje njemačkog jezika, pa isto i engleskog jezika. Višejezični projekt predstavljen je u sklopu Dana otvorenih vrata, a cilj je bio izazvati učenike na zdravlje. Naš projekt se zove Creativity with Poetry i naš cilj je bio predstaviti ga za vrijeme otvorenih dana naše škole. Mi smo ovu izložbu nazvali Poezijom do zdravlja, jer smatramo, znači, da se i duhovno možemo uzdisati i biti zdraviji i samim čitanjem, znači čitanjem poezije koja nije toliko možda popularna. Otkrili su nam i oni sami kojim aktivnostima nastoje ojačati svoje mentalno zdravlje. To pokušavam, znači, imati dovoljno sna, jesti zdravo, normalno, malo vježbati. U slobodno vrijeme boravim malo u prirodi, vozim bicikl s prijateljima, igram nogomet, košarku i tako. Čitam knjige ponekad, stripove. Zato što mi živimo jako užurpano i da nas je možda ta tema
podsjetila da se zapravo moramo malo usporiti i da moramo gledati na svoje zdravlje. Pa volim čitati, to me jako pušta, isto volim se družiti s prijateljima, volim ići na ušetnje, to mi je jako lijepo. Počeli su nam ljetni praznici, pa vjerujemo da će učenici prikupljati nove ideje za neke kreativne projekte koji ih očekuju sljedeće školske godine. Dragi gledatelji, to bi bilo sve za danas. Vidimo se opet za 2 tjedna. Do tada, lijep pozdrav!